gospodo, dobrodošli u Boba Fett, emisiju podsjećam samo vezano Star Warsa. Trailer! Izašao je teaser trailer za epizodu 8. Kao što većina fanova zna, u Orlandu se upravo održava Star Wars proslava povodom 40. godišnjice postojanja sage. U sklopu proslave, u petak je održano predstavljanje epizode 8 The Last Jedi, a na samome kraju predstavljen nam je službeni plakat koji izgleda ovako. Puno je jednostavnijega dizajna nego li plakat za epizodu 7. Rey pri dnu podiže lightsaber koji se iz plave pretače u crvenu boju. Crvena dominira plakatom kao i lice Luka Skywalkera te njegova palog učenika Kylo Rena. Ikonografija plakata je predivna. Luke zauzima većinu prostora kao dominantan lik. Kylo je nešto manji spram njega, a Rey predstavlja liniju koja dijeli dvije strane, svjetlo i tamu. Predivno. Ukoliko ste pri prvom pogledu na plakat pomislili kako vas on na nešto podsjeća, onda ste vjerojatno mislili na originalnu verziju plakata za epizodu 4 Nova nada. Međutim, bacimo se na seciranje tizera koji smo dobili. On počinje laganim tonom. Zvijezdano nebo se pretvara u stijenu Aktoa, otoka na kojemu je Luke Skywalker. Iznenadno se pojavljuje Reyna ruka. Kamera se podiže na njeno lice i mi vidimo kako je prestravljena i teško diše. Uz predivne kadrove mora i otoka čujemo Lukove riječi, vjerojatno upućene Rey. Diši, samo diši. Zatim vidimo Rey s leđa uokvirenu stijenama kako gleda prema pučini. Luke nastavlja govoriti, sada posegni. I tada vidimo Rey u sjedećem položaju. Kamera se fokusira na njenu ruku koja dotiče pod i koristi silu pomičući kamenčiće oko sebe. Luke joj postavlja pitanje, što vidiš? A kamera se s leđa postupno približava generalici Leigh koja je za komandnim stolom u Resistance bazi i promatra neku hologramsku kartu. Istovremeno čujemo kratki isječak Reyne teme Johna Williamsa, a u pozadini princezin glas kaže ikoničku rečenicu pomozi mi Obi-Wan Kenobi. Paralelno s prikazom Leje čujemo kako Rey odgovara na Lukovo pitanje. Ona kaže svjetlost. Zatim se kamera polako približava Kylo Renovoj uništene kacigi na podu među komadićima stakla. Ova scena je sklop nekoliko elemenata. Dok se kaciga još dimi pokazujući kako je nedavno uništena, Rey nastavlja odgovarati pa kaže tamu, a u pozadini čujemo kombinaciju zvukova. Prvo, istovremeno čujemo disanje Darth Vadera i Kylo Renovu temu, a potom i riječi Obi-Wana koji kaže iskušat će te tamna strana. I zatim vidimo koru igranje stabla koje u središtu ima policu na kojoj su knjige misteriozno obasjane zrakom svjetlosti. Čini mi se da u pozadini jedva možemo čuti Jodu kako govori riječi završen i trening. Istovremeno, Rey nastavlja odgovarati ravnotežu, a ruka u rukavici dotiče knjigu koja na naslovnici ima otisnut drevni simbol Jedija. Zatim začujemo zvuk paljenja lightsabera. Odbijam reći svjetlosne sablje jer mi jednostavno ne zvuči dobro. I tada nam je predstavljena predivna scena gdje virimo iza stijene otoka kako bismo u daljini na litici ugledali Rey koja trenira sa upaljenim lightsaberom dok ju Luke nadgleda. Predivna scena. Istovremeno Luke govori puno je veće, a glazba eksplodira prebacujući nas na bojno polje nove planete gdje novi oblik letjelica galopira prema onome što izgleda kao AT-AT hodači na horizontu. Jako mi se sviđa strategija ovih letjelica. Prvo sam pomislio kako crvena prašina izlazi iz njih, ali se jasno vidi kako letjelice zapravo stružu po zemlji, čime možda žele zbuniti neprijatelja i učiniti se teže vidljivim. Glazba je ovdje stvarno epska, te ubrzava ritam cijeloga tizera. Prebacujemo se na kadar gdje izbliza vidimo Fina u komi u nekakvoj medicinskoj kapsuli. Poe i BB-8 jure prema njihovom X-Wingu koji je potom raznesen. Čini se kako se ovo odvija u Resistance bazi u trenutku kada ju napada First Order. Zatim vidimo zračnu bitku između Millennium Falcona i TIE Fightera. Potom imamo dva krupna kadra koja se međusobno suprotstavljaju. Izbliza pogled na Rey koja trči s upaljenim lightsaberom, a atmosfera je okupana plavim osvjetljenjem. Te zatim Kylo Rena izbliza koji ima posjekotinu na oku i upire svoj poznati lightsaber ispred sebe prema nekome. Atmosfera oko njega je prikladno u crvenoj boji. U pozadini čujemo naraciju Luka Skywalkera koji kaže znam samo jednu istinu. I tada nam kamera pokaže, čini se scenu Luka ispod kapuljače kako kleči pored R2D2-a
dok ispred njih gori građevina koja bi mogla biti Lukova akademija ili hram Jedija. Izgleda da je ovo scena iz Reyne vizije iz epizode 7, ali je sada gledana iz drugoga kuta. Ovdje dolazimo do jedne vješte male montaže jer se prebacujemo na kadar građevine u plamenu kroz koji prodiru Captain Phasma sa Stormtrooperima. Mogli bismo pomisliti kako su oni zapalili Lukovu akademiju, ali ako pogledamo bolje, s lijeve strane se vidi okvir prolaza koji odgovara dvorani iz one scene kada Poeov X-Wing eksplodira. Zato mislim kako je scena sa Phasmom zapravo napad na Resistance bazu. Zatim smo prebačeni na kadrove svemirske bitke, a potom se glazba utiša i nastavlja se Lukova naracija, pa on kaže: vrijeme je da Jedi nestanu. I vidimo ga kako stoji na ulazu u pećinu. Teaser potom završava fenomenalnom nabrijanom glazbom od koje se naježi. Ovaj teaser je predivan. To je prvi teaser koji smo dobili za epizodu 8, a čuvali su ga posebno za Star Wars Celebration. Ne odaje nam ništa, samo ono što smo već i sami znali. Luke trenira Rey, a bitka s First Orderom se nastavlja. Maestralno ukomponirane 2 minute materijala koji treba probuditi interes za film. Kao da i tako već nismo zainteresirani. Međutim, imam i par primjedbi. Da, tako je. Dobro, nisu baš osobne primjedbe, nego više nešto što mi se čini da bi neki ljudi mogli opet pljuvati. Naime, epizoda 7 je fenomenalna, ali vidim mnoge elemente zbog kojih ju neki optužuju da kopira epizodu 4. Prije 2 godine sam govorio kako mi to ne smeta jer je trebalo rebootati franšizu za novi naraštaj fanova. Međutim, isto se tako nadam da epizoda 8 neće sada biti kopija epizode 5, iako ju već uspoređuju da je mračna kao petica. Već se u ovom teaseru vide elementi koji podsjećaju na peticu. Glavna junakinja trenira sa starim učiteljem te doživljava uznemirujuću viziju u špilji. Baza naših junaka je napadnuta i uništena. Imamo bojno polje na kojemu strojevi poput AT-AT-eva napadaju, a junaci se brane manjim letjelicama podsjećajući na bitku na Hotu. Neće im valjda letjeti oko nogu pa ih tako rušiti, toplo se nadam da neće. Dakle, kako rekoh, već u teaseru se vide određeni elementi epizode 5, pa bi se na to kritičari mogli lijepiti kao muhe na drek. No, vidjet ćemo. Možda su to samo sitni elementi koji su tu zbog nostalgije. Priča nas izgleda vodi u drugačijem smjeru. A kada smo kod drugačijeg smjera, ono što je posebno šokiralo fanove su zadnje riječi u teaseru. Luke Skywalker, kojega je Yoda nazvao posljednjim Jedijem, kaže kako zna samo jednu istinu, kako je došlo vrijeme da Jediji nestanu. Wow, to će biti jako zanimljivo. Što to znači? Zar je naš junak prešao na tamnu stranu? Sumnjam. Možda se radi o sceni u kojoj Rey pokušava nagovoriti Luka da ju trenira, a on isprva odbija. Možda je to još jedna lukava montaža. Možda u teaseru nismo dobili nastavak rečenice. Vrijeme je da Jedi završe ovaj sukob. Možda tako nešto. Možda će Luke žrtvovati sebe kako bi okončao bitku, a Rey će utemeljiti novi red koji neće nositi ime Jedija. Toliko pitanja za tako mali teaser. Što će se dogoditi saznaćemo 15.12.2017. kada epizoda 8, The Last Jedi, dolazi u kina. Toliko od mene za ovaj teaser koji me oduševio i volio bi stvarno čuti što vi mislite. Kako se vama čini? Što vi mislite da znači Lukova zadnja rečenica u teaseru? Slobodno napišite u komentaru ispod. Ali glazba, ljudi, kao i uvijek, glazba Johna Williamsa je predivna. Kako su ju fenomenalno montirali za ovaj teaser, predivno. Ok, toliko za sad, vidimo se sljedeći put i neka je sila s vama gdje god da se nalazite.